Serija počinje u bolnici sa ženom koja je cijelo lice prekriveno zavojima. Očito se oporavlja od operacije lica. No čudno je to što se kad se pogleda u ogledalo potpuno prestrave i slomi od užasa zbog onoga šta vidi. Zatim se priča vraća unatrag kako bi otkrila tko je ta žena i što je se dogodilo. Vidimo veliku vilu i ženu pod imenom Azra, prestravljenu i potresenu nečim što je vidjela u podrumu. Jasno je da je svjedočila nečem strašnom, toliko strašnom da odlučio odmah pobjeći iz kuće. Žuri u sobu svoje kćeri Lejle kako bi je povela sa sobom, no Lejla spava pa je nježno budi. Tada Azra dobije iznenadnu ideju. Sakrije mobitel unutar Lejline lutke. Tad shvaćamo da je Azra mobitelom snimila nešto vrlo važno i boji se da bi joj ga neko mogao oduzeti. Kaže Lejli da šta god se dogodilo nikom ne smije reći da je mobitel skriven u lutki. Nakon toga vidimo Azru kako nosi Lejlu i pokušava pobjeći iz vile. U međuvremenu iz podruma izlazi Emir Khan, Azrin muž sa prijetećim pogledom koji odmah pokazuje da nije nimalo bezazlen čovjek. Kad ga Azra ugleda, sakrije se i čeka da uđe u jednu prostoriju kako bi se mogla iskrasti iz kuće. No nema sreće. Primijeti je Mary, Emirova tajnica, koja počinje vikati i dozivati Emira govoreći mu da Azra bježi sa Lejlom. Emir izgubi kontrolu i krene za njom. U tom trenutku Azra uspije ući u automobil i probije se kroz kapiju jer joj je nitko ne može otvoriti. Dokle vozi primijeti automobil koji je prati i oči joj se ispune panikom. No zatim shvati da je to samo slučajni auto koji prolazi. Tad odjednom primijeti Lejlu kako se igra lutkom i drži je kroz prozor. Pa je nježno moli da je vrati unutra. No lutka joj isklizne iz ruku i padne van, zbog čega Azra mora zaustaviti auto i istrčati po nju. U tom trenutku začuje Lejlin vrisak i shvati da ih je Emir sustigao i odveo Lejlu iz auta. Šokirana Azra se sakrije iza stabla kako je Emir ne bi vidio. Emir počne vikati za njom i optuživati je da je poludio jer nije uzela lijekove. Azra potrči dalje u šumu i Emir juri za njom, no ne uspijeva je pronaći. Dokle pokušava pobjeći, iznenada je udari automobil. Mladić koji je vozio odmah izlazi i unosi u svoj auto kako bi joj pomogao. U međuvremenu Emir pronalazi Lejlinu lutku na tlu, uzima je i vraća se s Lejlom u vilu. Svojim ljudima naređuje da pretraži svaki kutak Istanbula kako bi pronašao Azru. Lejla plače od straha i doziva majku i Emir je pokušava smiriti i nagovoriti da izađe iz auta i uđe u kuću. Kad se vrati u vilu, Emir se susretne sa svojom majkom Hanzade, hladnom i proračunatom ženom koja je jednako okrutna kao i njen sin. Bijesna je kad sazna da je Azra pobjegla, pogotovo zato što je vidjela snimku sigurnosne kamere na kojoj Azra potrebno snima nju u podrumu. Otkrivajući njihovu mračnu tajnu i postajući prijetnja svima njima. U vili se Hanzade posvađa sa Meldom, suprugom svog drugog sina Serhana. Nakon što je tuži da nije pazila na Azru, Melda se brani govoreći da je spavala i da ne može cijelu noć dežurati i nadgledavati Azru. Inzistira da bi se Emir trebao razvesti od Azre jer se psihičko stanje iz dana u dan pogoršava, a time postaje opasna i za Lejlu. Hanzade se još više razbjesni i kaže Meldi da se prestane petljati u tuđe živote i da se radije bavi vlastitim mužem. Serhan, vidno iznerviran, stane na stranu svoje majke i kaže Meldi da se ne miješa u stvari koje se ne tiče. Melda mu sarkastično uzvraća da bi radije bila naivna i slijepa kao on, potpuno nesvjesna onog što se zapravo događa oko njih. U međuvremenu Hanzade nasamo razgovara sa Mary i naređuje da se riješi Azre na bilo koji način, no tako da Emir ništa ne zna. Mary zatim nazove čovjeka pod imenom Davud i kaže mu da mu je poslala fotografije jedne žene te da želi da je tiho ukloni bez ikakvog traga. Naravno, ta žena je Azra. U bolnici vidimo mladića koji je udario Azru kako je prenosi na noselima i govori medicinskim sestrama da je liječnik. Njegovo ime je Baris. Malo kasnije Azra dolazi k sebi, a Baris je odjednom uvjerava da je sigurna. No kad je upita kako se zove, ona slaže i kaže da se zove Defni. Baris se predstavi kako treba i objasnio je da joj je upravo on slučajno udario s autom jer je odjednom istrčala na cestu. Također joj kaže da je već zvao policiju jer je bolnica slučaj prijavila kao prometnu nesreću. Azra se užasne i moli ga da ne uključuje policiju, tvrdeći da za tim nema potrebe. Baris je pokušava smiriti i govorio je da će samo uzeti izjavu i kontaktirati njenu obitelj. No čim se Baris udalji, kako bi pogledao nalaze, Azra panično iskoristi priliku i pobjegne iz bolnice. Kad se Baris vrati, ostane šokiran jer je nema. Do jutra Azra još uvijek luta šumom i očajnički traži lutku nadajući se da će pronaći skriveni mobitel. No naravno ne uspijeva naći. Lutka je sad ponovno u vili kod Lejle. Lejla sjedi u sobi grčevito držeći lutku, tiha i slomljena, duboko pateći za majkom. Emir ulazi i pokušava je utješiti te nagovoriti da nešto pojede. Kasnije kućna pomoćnica Hafiza odvede Lejlu u sobu i baš tad joj zazvoni telefon.
telefon. Pogleda ekran i ukoči se. Zove Azra kako bi provjerila kako joj je kćer. Hafiza joj kaže da je Leilino stanje srce parajuće. Stalno doziva majku i čeka da se vrati. U tom trenutku Mary prisluškuje u blizini i shvati da Hafiza razgovara sa Azrom. U međuvremenu Azra hoda ulicama prerušena, pokušavajući ostati neprimjećena sve dokle ne stane ispred trgovine sa perikama. Kasnije te večeri obitelj Khan organizira humanitarnu gala večer puno novinara i fotografa. Svi primijete Azrinu odsutnost i počnu pitati Emira gdje je. On mirno laže i govori da je Azra otputovala u Ameriku. Tijekom događaja vidimo i samo Azru među uzvanicima, prerušenu u konobaricu sa sunčanim naočalama i plavom perikom. Izdaleka gleda Leilu sa dubokom tugom u očima, no tada na svoje iznenađenje ugleda doktora Barisa na istom događaju. On izlazi na pozornicu kako bi održao govor o zakladi i pokazuje fotografije ljudi sa opeklinama, objašnjavajući kako im kao plastični kirurg pomaže vratiti život rekonstruirajući im lice i vraćajući im samopouzdanje. Azra potpuno utone u njegove riječi. Odjednom primijeti da su svi otišli od Leilina stola i da njena kći sjedi sama sa ujakom Serhanom, koji tijelo je rastreseno. Iskoristi trenutak, priđe Leili i šapne joj da je ona njena majka, no upozori je da je ne grli i da je ne zove mama na glas. Tiho joj kaže da ode u kupovnicu i tamo je pričeka kako bi zajedno pobjegle. No baš kad se Azra okrene, sudbina joj se ponovno naruga. Sudari se ravno sa Emirom i pladanj koji nosi padne na pod, a čaše se razbiju posvuda. U panici sakrije lice koliko god može i brzo klekne da pokupi razbijeno staklo. Pritom se poreže po ruci i Emir naravno klekne kako bi joj pomogao. No tad mu se pogled ukoči od šoka. Prepozna mali crtež na njenim noktima. Isti one koje je Leila naslikala Azri dan prije nego li je nestala. Prije nego što Emir uspije shvatiti što se događa i tko je zapravo žena na koju je naletio, Azra se da ubije. Zatim je vidimo kako se skriva u ostavi, skida periku i pokušava doći do daha. No tad unutra provali Davud, isti čovjek kojeg je Mary unajmila da je ubije. Zaključa vrata za sobom kako ne bi mogla pobjeći. Azra se bori sa svim silama, zgrabi bocu dezinficijensa i štrcne mu ga ravno u oči. Dokle on urla od boli, ona mu istrgne ključ iz ruke, otključa vrata i pobjegne. Sljedećeg dana Azra sjedi duboko zamišljena, rastrgana između svega što mora učiniti. Ne može se natjerati da napusti zemlju i ostavi kćer. Na kraju odluči da nigdje neće otići dokle ne pronađe Leilu i ne odvede je sa sobom. Kasnije kada Baris dođe u kliniku, ostane šokiran kad zatekne Azru kako ga čeka. Kaže mu da treba uslugu. Želi plastičnu operaciju i želi potpuno promijeniti svoj izgled. Baris je zaprepašten njenim zahtjevom i mirno je objašnjava da radi rekonstruktivne operacije za ljude u nakaženim opeklinama ili ozljedama, a ne estetski zahvat iz taštine. Kaže da se pogleda u ogledalo jer je već lijepa i da je potraga za savršenstvom besmiljena. Nitko nije savršen, no Azra očajna i uplakana moli ga da joj pomogne, govoreći da je on jedini koji joj to može učiniti. Kad je upita zašto to želi, ona odbija reći, a Baris prekida razgovor i zamoli da ode. Te noći dokle Baris izlazi iz klinike, ponovno zatekne Azru kako ga čeka. Ignorira je, sjedne na motor i odveze. Dani prolaze, a Azra se svaki dan vraća i čeka ispred klinike, nadajući se da će konačno popustiti. Na posljedku Baris izgubi živce i kaže joj da se prestane vraćati jer će inače zvat policiju. Uplašena Azra se okrene da ode, no iznenada se pojavlja Davud, uperi pištolj u nju i prisili je da uđe u njegov auto. Azra vrišti od užasa, a Baris čuši njen krik, pogleda gore baš na vrijeme da vidi što se događa. Bez razmišljanja skače na motor i pojuri za autom kako bi je spasio. Po prvi put sreća stane na Azrinu stranu. Cesta ispred njih blokirana je uličnom tučnjavom i promet staje. Azra iskoristi priliku, nogom otvori vrata auta i pobjegne. Davud odmah iskoči i krene za njom. Uporno je proganjići. Nekoliko puta je gotovo zgrabi, no svaki put mu malo izmakne. Počne na čistim instinktom za preživljavanje. Na kraju stigne na krov obližnje zgrade, stjerana u kut i bez izlaza. Osjeća kao da je smrt opkolila sa svih strana. Baš kad se sprema odustati, pred njom se pojavi zadihani Baris i kaže da ju je pratio kako bi joj pomogao. Slomljena Azra mu kaže da je život onako gotov i da će čak i ako preživi danas, sutra sigurno umrijeti. Priznaje mu da je zato tražila da je promijeni lice kako bi napokon mogla živjeti u miru, spasiti se, ponovno biti sa svojom kćeri. Tada joj očaj postane još dublji i napravi korak prema rubu, odlučna da skoči i sve završi. Baris je užasnut i moli je da stane, no ona je čvrsto odlučila baciti se. Bez druge mogućnosti Baris izgovori da će obaviti operaciju. Azra se ukoči. Suze je teku niz lice i traži od njega da je obeća da se zakune kako je ne laže. On čvrsto obeća i brzo je priđe kako bi je odmaknuo od ruba. Kasnije odvede natrag u kliniku i objasnio rizike. Upozorio je da jednom kad operacija bude
je gotova, više nikad neće moći vratiti svoje pravo lice. Ostatak života živjeći kao potpuno druga osoba. To je golema i nepovratna odluka. Azra mu smirenim, no bolnim glasom kaže da je sve dobro promislila i da nema drugog izbora. Spremna je riskirati sve samo da ponovno dođe do svoje kćeri. Stanite na sekundu. Ako vam se sviđa ovo što gledate, imam nešto za vas. Na ovom kanalu svakog ponedjeljka, srijede, petka i nedjelje u 20 sati izlazi novi film. Znači uvijek imate nešto novo za pogledati. Ako želite još ovakvih priča, pretplatite se sada i uključite zvonce, jer tako nikad nećete propustiti niti jedan sljedeći video. Ajmo sad nastaviti sa filmom. Sutra dan Azra nazove Hafizu kako bi provjerila Lejlu. Čim Lejla čuje majčin glas, istrči, zgrabi telefon i u suzama govori koliko joj nedostaje i koliko je samo želi ponovno vidjeti. Naravno, Lejlin plać sve ode i Emir čuje cijeli razgovor. Odmah joj uze telefon i počne izravno razgovarati sa Azrom, tražići da se vrati kući zbog njihove kćeri i govoreći da mora razgovarati lice u lice. No Azra prekida poziv, odbijajući ga slušati, što Emira baci u bijes. U međuvremenu Mary opet prisluškuje i odmah trči Hanzade da je sve ispriča. Hanzade pobijesni što Davud još uvijek nije uspio ubiti Asiru. Mary ga zove i traži objašnjenje i on priznaje da je Azra pobjegla, no kune se da će nastaviti tražiti dok ne pronađe. U isto vrijeme Azra se potajno sastane sa svojim bratom Selimom i povjeri mu sve. Kažemo da će zaista promijeniti izgled kako bi mogla uzeti kćer, razotkriti Emirovu obitelj i zatim nestati. Zamoli ga da je poveže sa nekim koji može napraviti novi identitet. Šokirani Selim je preklinje da ponovno razmisli, no Azra ostaje čvrsta. Zatim ga natjera da je obeća kako će paziti na Lejlu ako se njoj nešto dogodi i da je sve što mu je rekla zadržati za sebe. Kasnije vidimo Azru kako boji kosu u crno i priprema se za operaciju. U klinici Baris počinje iscrtavati kirurške linije po njenom licu i objašnjava koje će dijelove mijenjati prije zahvata. Tijekom operacije iznenada nastanu komplikacije. Azrino srce stane. Prostoriju ispuni panika dokle Baris i medicinske sestre pokušavaju spasiti je, izvodeći reanimaciju sve dokle srce napokon ponovno ne počne kutiti. 4 dana kasnije Azra se probudi slaba, no živa. Operacija je uspjela, no kad se pogleda u ogledalo i vidi lice omotano zavojima, potpuno se slomi, vrišti od zbunjenosti i užasa. Baris su trči zabrinut, pokušava je smiriti. No pravi šok dolazi kada ga Azra prazno pogleda. Ne prepoznaje ga, ne sjeća se zašto je imala operaciju. Zapravo ne sjeća se ničega i u panici optuži Barisa da ju je oteo. Baris ostane zatečen i pokušava je podsjetiti što se dogodilo, no ona je potpuno histerična i izvan kontrole. Tada utrči Erkin, Barisov kolega i blizak prijatelj. Baris ga brzo zamoli da donese sedativ i da joj ga da kako bi je smirili. Kada zaspi, Baris mu sve objasni, a Erkin ne može vjerovati da je Baris tajno napravio tako drastičnu operaciju bez odgovarajuće dozvole. Upozorava ga da ta žena možda može biti kriminalka ili osoba koju traži policija, no Baris čvrsto odbija tu mogućnost. Kaže da ona nije kriminalka, vidio je strah u njenim očima, vidio je kako je pokušala oduzeti se život i zna da je netko proganja. Kasnije Baris i Erkin pregledavaju Azrine stvari, nadajući se da će pronaći nešto što bi objasnilo ko je ona zapravo. No ne nalaze ništa. Nema osobne, nema dokumenata, nema ničega osobnog. Čak i telefon prazan osim jednog spremljenog broja, Barisevog. Kada se Azra probudi, Baris joj nježno objasni da je tijekom operacije došlo do komplikacija koje su možda uzrokovale gubitak pamćenja. Doda mu i da nikad nije rekla ko je ni od koga bježi. Azra uzme telefon i zbunjeno ga pregledava. Samo da bi shvatila da je potpuno prazan. Nema fotografija, nema poruka, nema ničeg što bi joj moglo podsjetiti ko je ona. U rukama drži mali rupčić iz torbe izvezan s 2 inicijala i slomi se u plaću. U panici ponovno optuži Barisa da stoji iza sve. Baris je vidno povrijeđen, kaže da je ugledan kirurg i da nema nikakav razlog da joj naudi, te da je operaciju napravio samo zato da joj spase život jer je bila na rubu samoubojstva. Azra se ukoči od šoka, nesposobna to prihvatiti i traži da je ostavi samu. Dani prolazi i Azra se polako počinje privikavati na novu stvarnost, dokle Baris tiho prati njen oporavak, svakodnevno pazeći da rane dobro zacijeljuju. Više od mjesec dana prođe prije nego li što dođe dan za skidanje zavoja. Baris pažljivo odmotava gazu, a oči mu se ispune divljenje kad se otkrije njeno novo lice. Azra, uplašena njegovom šutnjom, pomisli da izgleda užasno. No Baris joj blago kaže da je prelijepa, ljepša nego li je i on sam misle da će biti. Oprezno ustane i pogleda se uokolo. Dugo samo šuti i gleda. Ne sjeća se kako je prije izgledala, no duboko u sebi osjeti nešto novo, neko čudno olakšanje. Po prvi put nakon dugo vremena osjeti da je živa. Azra kaže Barisu da žele izaći i prošetati ulicama Istanbula. Možda će joj nešto probuditi sjećanje. Baris joj nježno kaže da će ići s njom. Nema šanse da je pusti samu dokle još bori se sa amnezijom. U međuvremenu
Emir sjedi sam kod kuće i gleda stare video sa svog vjenčanja sa Azrom. Lice mu je puno boli i čežnje. Njegova majka Hanzade ulazi i govore mu da je prošlo više od mjesec dana od kako je Azra nestala, te da mora prihvatiti da više nije dio njihovog života. Možda je čak i mrtva. Emir izgubi živce. Kaže da ako je Azrin život gotov, onda je i njegov. Jasno je da je on još uvijek duboko voli i da je očajnički želi pronaći. To je to od prvog dijela ove priče. Ako želite saznati drugi dio u kojem Azra ima specijalan plan kako će vratiti kćer, lajkajte ovaj video i pretplatite se i naravno pogledajte ovaj zadnji video koji vidite na ekranu.